Priča već ranije viđena. Ista politika i matrica. Riječ je o klasičnoj predizbornoj kampanji, poručuju iz udruženja Majke Srebrenice. Kako tvrde, međunarodni sudovi su već dokazali da se u Srebrenici dogodio genocid i to ne može niko osporiti. A kako misle ubiti one bijele nišane u Potočarima? Kako misle ubiti grobnice koje su ekshumirane, gdje su fotografisane? Sve su snimljene. Čime će to dokazati? Čime će to pobiti? Da li misle dokle postoji Srba i Srpske i Srbije i bilo koji drugi prekrajati istoriju i istoriju grad na lažima? Sva im je istorija lažirana. Taj izvještaj nije donijela Skupština Republike Srpske, tako da ga ona i ne može poništiti, stava je predsjednica ovog udruženja. Ja uvijek ću pričati ono što sam doživjela, što sam preživjela i u Bratuncu kad su me odveli i u Potočarima šta sam doživjela, šta sam vidjela. Ja ću uvijek svjedočiti ko se istine boji, šta ću mu ja. Istina ostaje i mislim da je jako teško. Samo šta je šteta je što se mladi truju s tim. Što se prije prihvati odgovornost, sve će bolje biti i za Bosnu, i za djecu, i za mlade, i za sve. Iz Vijeća Kongresa bošnjačkih intelektualaca tvrde, jučerašnja sjednica je tragična farsa, a odbacivanje izvještaja ocijenjeno je sramnim i anticivilizacijskim. Jučerašnjim činom Narodne skupštine Republike Srpske, takozvani narodni srpski poslanici, stavili su dodatno breme srpskom narodu, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u Srbiji i drugim susjednim državama, gdje žive građani koji se izjašnjavaju i osjećaju Srbima. Druga bitna činjenica koja se nameće iz čina podrške Dodikovim zaključcima sasvim je jasna. Sve stranke sa srpskim prefiksom i srpskim članstvom u RS-u u političkom smislu saučesnici su u posljednjoj fazi genocida, njegovom negiranju. Narodna skupština Republike Srpske kao najbitnija institucija RS-a ušla je u prostor iz kojeg sada nema jednostavnog izlaza. Ocjena je predsjednika udruženja žrtava i svjedoka genocida. Posljedice koje će evidentno nastati neće biti reflektirane samo u Bosni i Hercegovini, već u cijelom regionu. Ono što bi se možda moglo promijeniti u to je kako je li Dodik zacrtao novoj komisiji jeste da se u okviru postojeće dodaje još presude koje su izrečene nakon 2004. godine, a to su presude između ostalog i Tolimiru i Beari i onoj cijeloj grupi, naravno i presude Karadiću i Mladiću. To su činjenice koje bi možda mogla se dodati kroz tu komisiju. Sve ostalo je utvrđeno, potvrđeno i ostaje nepromijenjeno. Sagovornici naglašavaju kako jučerašnji zaključci nisu samo šamar i bespravno javno ponižavanje žrtava genocida, već su jasna politička poruka svim BiH političkim strankama, ali i bačena rukavica OHR-u i državama članicama PIK-a.